Cijenjeni gledatelji, dobran večer i dobrodošli u još jednu emisiju Dobar, loš, zao. Posljednju prije ljetne pauze, dakle sljedeća će biti negdje početkom 9. mjeseca, a meni preostaje jasno najaviti večerašnje gosta, vjerujte, to nije najlakši posao na svijetu. Kažu za njega da je mostarski bojim po obrazovanju i arhitekt, makar se ne mogu sjetiti da je baš previše radio u profesiji. Najpoznatiji je kao slikar, u posljednjih nekoliko godina često i rado viđen gost na različitim medijima, od Republike Hrvatske do Bosne i Hercegovine kao analitičar društvenih zbivanja. Meni osobno najbliža definicija koju sam pokupio s jednog portala Urbani buntovnik, Marin Topić. Marine, dobran večer i dobrodošli. Dobro večer, gospodine Vrankić, i hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju i pozdrav svim vašim gledateljima. Puno je ovih nekakvih poludefinicija od definicije vama. Kako se vi osjećate? Neki kažu da ste i političar. Ja to fino kažem, Raja Mostarska, ali mostarski avlijaner. Ajde, malo ipak se javljamo iz južnog grada Bosne i Hercegovine, iz našega Mostara. Ljetna atmosfera, moramo malo biti šaljivi, malo i ozbiljni. Našlo je ljeto, idu mornarske majice. Pa šta sam ja? Pa ja sam čovjek koji ne voli nepravdu. Ja živim, ne volim jednopartijske sustave, volim slobodu. A imam tu građansku hrabrost ili građansku ludost da svakome kažem u lice što mislim. Tako smo mi odgajani ovdje u Mostaru. Da, bilo malo pretenciozno da se kaže da sam ja politički analitičar, jer ja sam po školskoj spremi diplomirani inženjer arhitekture. Slobodan sam slikar, volim slobodu. A zašto pratim politiku? Pa da vidim ko to meni brani slobodu. I mogu reći, gospodine Vrankiću, da intenzivno pratim politiku, jer je bila 8. sjednica Saveza komunista Srbije, kada je Milošević došao na vlast. To je bila 87. I eto da svaki dan kupim sve novine, gledam sve programe i pravim neke zaključke. U zadnje vrijeme su me djeca naučila, čak i znam i portale onaj palet, i onda to napraviš nekako... Iako još ne znate mobitel ugasiti. Ne znam ni ugasiti, ne znam na portalu ništa, da sam ga to uparim, znam ugasiti, to je sve. I onda donosiš zaključke, jer sam jako svjestan jedne krasne mjeste koje je rekao veliki hrvatski književnik političar Vlado Gotovac. Ako si pripadnik malog naroda, i ako tvoj narod nije sloboda, ne možeš niti biti sloboda. I ne možeš sebi dati luksuz da se ne baviš politikom. To mogu veliki narodi i velike države, da ti govoriš briga me za politikom. Ako si pripadnik jednog naroda koga imaju po zadnjem popisu, isto ako prije 10 godina, kako sad 4.200.000, to je popis u Republici Hrvatskoj. A da ne kažem da je nas 4.000.000 još od kralja Tomislava, onda se upitam, pa kako to mi stalno na 4.000.000? Nas je Engleza je bilo, eto, prije 11. stoljeća 4.000.000, a oni su napredovali uvijek na 4.000.000. I onda se mora čovjek baviti politikom, ako je imalo obrazovan. Ja se nadam da se napokon proći na komunistička, jednopartijska vremena, kad su jadni naši roditelje nas plašili, sačuvali nas politike, Bože, politike i motike, jer se bojali za sudbinu svoje djece. A ta vremena, nažalost, opet došla, ali moramo biti hrabri. Ovako, mi ćemo večeras razgovarati o više tema. U svakom slučaju, svakako ćemo pričati i o posljednjoj krizi u formiranju vlasti na razini Bosne i Hercegovine. Pa eto, cijenjeni gledatelji, u rubrici hipotetično gledano i pitanja za vas večeras. Nastavi stranke platforme da odluku predsjedatelju i vijeću ministara nametne visoki predstavnik. Dakle, šaljete vaše poruke Rozda ili Rocne kao uvijek iz svih mreža na broj 091 410701
Do konca emisije bit će zanimljivo pratiti tijek vašeg glasovanja, a na samom kraju će netko od vas dobiti poobičaj lijepi dar Hypo banke, to je potrošačka kartica s pologom od 100 konvertibilnih maraka. Dakle, nastavi stranke platforme da odluku o predsjedatelju i vijeću ministara nametne visoki predstavnik. Vezano uz ovu priču, vam su mnogi ispočitavali, gospodine Topiću, godinama ste vi tu negdje uz politiku britkog jezika, nedosljednost u možda političkim stavovima ili političkom izričaju. Odgovorit ću vam na to pitanje, ali prvo da iskoristim, jučer je bio velik dan, ne samo za Republiku Hrvatsku, nego ja mislim za čitavu regiju Zapadnog Balkana. Jučer je Republika Hrvatska završila pristupne pregovore za ulazak u Europsku uniju. I čestitao bih prije svega predsjedniku Ivi Josipoviću, predsjednici Vlade Republike Hrvatske Jadranki Kosor, čitavom hrvatskom narodu na jednom veličanstvenom uspjehu. Hrvatski narod, ili bar njegov jači dio ili veći dio, nakon puno stoljeća se vraća kući. Tako jednom i gospođa Kosor rekla, Hrvatska se vraća kući, vraća se u krug, kulturni krug gdje uvijek i pripada evropski naroda. I to će puno značiti ne samo za Republiku Hrvatsku, nego i za Bosnu i Hercegovinu i za sve zemlje u regionu, s prostora bijele bivše Jugoslavije, koje nisu to do sad uradili. To je velik i veličanstven dan. I interesantno, 1.7. čestitam se, dobro bio sam na moru, kad je Ivo Sanader dao ostavku iznenada. To je bilo pred 2 godine. Ja, točno. E, ja sam rekao, dolazi Evropska unija, ja mislim da postaje komunizam na ovim prostorima. Neko je rekao, a dan se ko može reći, to je Amerikanac, ne može više tako. Evo, za 2 godine Hrvatska kreće, članica je NATO-a, kreće vjerovatno za 2 godine, ima taj monitoring, postaje i članica Evropske unije, a sve zemlje Balkana idu u tom pravcu. E sada da vam odgovorim na ovo pitanje, nisam ja nikad mijenjao opciju, ja sam uvijek bio protiv autoriteta, ne volim nametnute volje, bilo one državne, ako je država nametnuta, to je bila bivša Jugoslavija, nisam nikad volio jednopartijski sustav, jer to su bezbožničke politike i to uopće nisu demokracije. Mislim, Marko Blaži oblik komunizma, ali opet je bio jednopartijski. Ja sam uvijek bio buntovnik. Bio sam protiv toga. I ne znam, nisam kako nisam u zatvor završio. Uvijek sam bio na rubu toga. I ja sam 90. postao, živio sam tada u Americi, 5 godina sam živio u Njemačkoj i Americi i postao sam do predsjednik izvršnog odbora kao član HDZ-a, koja je povijesna hrvatska stranka, koja je odbrana hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, a možda i čitao u Bosni i Hercegovini, dalje i analizirali. I, ajde, završio se rat, jer bila je samo jedna stranka. I to je bio, nije stranka, to je bio pokret hrvatskog naroda. I ratno je stanje, poslije ratno obnova ide i sad se krije iza HDZ-a. I faktički ti nikako od jedne stranke, stvarno povijesne i najzaslužene, nisi mogao napraviti normalnu demokršćansku stranku. Drugo, hrvatski narod živi u suverenoj međunarodno priznatoj državi Bosni i Hercegovini i on mora me unutar svoga političkog i nacionalnog korpusa uvesti više stranaći. Jer to nije dobro ako je jedna stranka, ako je jedna stranka, jedan vođa. I onda je celo blasniče je vama. I što se desilo? Bošnjacic, bošnjački političar koji je sve trajalo u životu, jako su mudro, odmah čim je Dejton potpisan, osim SDA koja je isto povijesna stranka u bošnjačkog naroda, napravim stranku za BiH. SDP uvijek se tu petljao, mali se tu uvijek petljao koji će doći na tapet njega, ali uvijek ugo za sobom. Slučajnog prolaznika. Ali imali su demokratsku političku scenu. I znači kako imaš ti 2-3 stranke, ti možeš praviti, imaš prostor za politički manevar. Mi to Hrvati nismo imali. I onda što se desilo, HDZ promijenio 9 predsjednika. Znači, predsjednici HDZ-a se mijenjaju i kotoret papiri. I onda je nekom udar se sjetio, pa ne bi bilo što da imalo, to demokratiziramo. I onda na koga će, nego na mene. Prvo sam postao neovisni, jer zastupnik, onda sam postao VD predsjednik AKD, onda smo napravili Hrvatsko blok, isto Hrvatskog bloka je izašla 90-ka kao jaka i respektibilna stranka. I evo, sad se rješava pitanje Bosne i Hercegovine, nove ustavne promjene. Mi imamo 2 predstavnika, Dragan Čović je već 6 godina predsjednik HDZ-a, ponovo je dobio izbore, bit će 10 godina, ako Bog da zdravlje. Demokratizirala se politička scena.